Hvala. Sljedeća rasprava bit će poštovanog zastupnika Nine Raspudića, izvolite. Hvala. Opća atmosfera pred donošenje ovog zakona bila je određena sa dva faktora. Dva mita, rekao bih, bolje rečeno. Jedan kojeg su propagirali vladajući, a to je da postoji nekakav silni novac i da novac nije problem. A drugi koji je gurao dio oporbe, gotovo kult donošenja zakona. Kao treba samo donijeti zakon i sve će biti u redu. Moglo se i trebalo se učiniti više. Temeljem postojećeg Zakona o gradnji, Zakona o ublažavanju i uklanjanju posljedica prirodnih katastrofa. Moglo se ljude smjestiti u državne i gradske stanove, mogle se očistiti ruševine, mogla se izvršiti demolicija, zaštita od urušavanja i puno drugih stvari. Mogla se dati jednokratna novčana pomoć ljudima koji su sami izvršili prve popravke. Na koncu, u međufazi vidjeli smo nesporazume između važnog dijela struke, tu govorim i o akademiji, o strukovnim udruženjima arhitekata prije svega, koji su odbili ulazak u razno razne ad hoc odbore i savjetovanja. Kasnije je došlo do nekakvog polupomirenja, ali još uvijek visi sumnjičavost struke. Jedina novost ovog zakona je fond. Fond koji će postati državna firma s najvećim budžetom u Republici Hrvatskoj. Nije jasno tko nadzire rad fonda i kako. Nisu jasne njegove ovlasti, njegove odgovornosti i njegova struktura. Tko će odabirati izvođača? Jedan mali primjer ću dati nekakvih nejasnoća i mogućih manipulacija koje mogu proizaći iz zakona, to je članak 41. stavak 2. gdje se kaže kako će se odrediti najviše cijene radova i usluga i roba. Međutim, to ne jamči efikasno i ekonomično trošenje javnih sredstava, jer je moguće najjeftinije materijale i najjeftinije radove obaviti po toj maksimalnoj cijeni. Dakle, samo po sebi ne jamči ništa. Moje kolege danas iz MOST-a su govorile o proaktivnom pristupu. Dakle, može li se stvoriti dodatna vrijednost, odmrznuti, zamrznuti kapital koji je prije svega Donji grad u Zagrebu i tom dodatnom vrijednošću financirati obnova. Čini se na koncu da je sve pomalo u ovom zakonu podregulirano, tako da će nas u budućnosti čekati puno izmjena, dopuna, provedbenih pravilnika i sličnih stvari. Budući da je Alan Ford postao relevantna literatura u zadnje vrijeme i na višim instancama od saborskog zastupnika, evo ja ću iskoristiti primjer Superhika. Neki već govore o Superhik zakonu koji bi dijelom uzimao siromašnima da bi davao bogatima. On ne obuhvaća imovinsko-pravnu problematiku koja se čini ključnom, pogotovo u središtu Zagreba. I ono što je najveći problem je da nema strateškog pristupa. Fali urbanistički pogled i pregled, jer Donji grad nije samo jedan gradski kvart. On određuje dinamiku života cijelog Zagreba, u njemu su najznačajnije kulturne i druge institucije Republike Hrvatske. Dakle, to treba promišljati puno šire. Od svih ljudi s kojima sam se savjetovao u tom smislu, najviše mi se dojmilo ono što mi je napisala jedna iskusna urbanistica, pa ću je citirati. Voditi obnovu Zagreba po ovom zakonu u trajanju od najmanje 10 godina, bez vrednovanja ukupnosti njegovog urbanog sistema, bez vizije i strategije razvoja u promijenjenim uvjetima i svesti priču o obnovi na obnovu konstrukcija i upravljanje novcem kroz provođenje javnih nabavki je veliki grijeh. Grijeh ne samo u stručnom, nego rekao bih i u moralnom i u građanskom smislu. A što se tiče uvaženog kolege Grbina koji je napustio sabornicu, time što mi je uskratio ovaj epitet koji je formalni, poštovani ili uvaženi zastupnik, zato što se ne slaže s onim što sam rekao, dovoljno govori o njegovom kućnom odgoju. Dakle, ja nisam govorio o jedinom krovu nad glavom. Tu je potrebna apsolutna solidarnost. Ja sam samo rekao da postoje ljudi koji imaju niz nekretnina u središtu Zagreba, nisu plaćali neki od njih osiguranje, nisu ih održavali, a sada bi se kroz poreze koji bi se odbirao od ljudi koji lošije stoje od njih diljem Hrvatske, trebala plaćati de facto povećanje vrijednosti njihove privatne imovine. Možda za kolegu Grbina, on je rat možda doživljavao domovinski kao neku prirodnu nepogodu. Eto, došlo, nema ni krivaca, ni odgovornosti i tako dalje, ja ne gledam na to. Ali čak kad bi se to moglo i uspoređivati, primjer o kojem ja sam govorio je otprilike ovakav. Pogodila granata susjedov stojadin i uništila ga. I sad se uzima novac od nas svih koji vozimo fićeke da bi se njemu kupio Mercedes, a imao je stojadina.
To je od jedne derutne zgrade u kojoj se nije ulagalo desetljećima, sada je napraviti po svim seizmološkim standardima na način da 80% dolazi iz javnih sredstava. O tome je riječ i to je ta superhikovska dimenzija, niko nije spominjao naše sugrađane kojima je to jedini krov nad glavom i napomenut ću, nije riječ samo o centru Zagreba, nego i o naseljima i u Dubravi, u Sesvetama i drugima. Hvala vam.